James Allen, 28. svibnja. Ne gaj loše namjere, potčini ljutnju i prevladaj mržnju. Uvijek o svima misli i prema svima se ponaša jednako ljubazno i suosjećajno. Ne odaj se ogorčenosti riječima ljutnje ni pri najvećim nevoljama. Na ljutnju odgovori smirenošću, na ismijavanje strpljenjem, a na mržnju ljubavlju. Ne zastupaj ni jednu stranu, već budi mirotvorac. Ne potpiruj raskole među ljudima i ne potiči sukobe za uzimanje jedne strane protiv druge, već svima pristupaj s jednakom pravednošću, ljubavlju i dobrohotnošću. Ne ocrnjuj druge učitelje, religije ili sustave misli. Ne stvaraj podjele među bogatima i siromašnima, poslodavcima i zaposlenicima, vladarima i podanicima, gospodarima i slugama, nego jednako gledaj na sve, uzimajući u obzir njihove pojedinačne dužnosti. Neprestanim kontroliranjem uma, pokoravanjem ogorčenosti i uvrijeđenosti, te nastojanjem da stekneš postojanu dobrostivost, na posljedku rađaš duh dobrohotnosti. Budi snažan, energičan i postojan. Budi zdravog razuma, inteligentan i pronicljiv.